vatrogasno vozilo. Koliko tu imamo vatrogasnih vozila? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Koje su boje vatrogasna vozila? Crvene. A koje je vozilo tu najveće od svih? To. Bravo, Medo. A najmanje? To. Veliko vatrogasno auto, malo vatrogasno auto. Veliko i malo. Veliki vatrogasac, mali vatrogasac, veliki i mali. Avion. Dva aviona. 1, 2. Jedan veliki avion, jedan mali avion. Veliki i mali. Traktor. Medo, a koja je razlika između aviona i traktora? Razmisli dobro. Avion je velik, da, i brz. Da, traktor je spor. On vozi polako. Avion vozi brzo. Gdje je Medo? Djecu, gdje je Medo? Na kamionu. Na kamion se popeo. Veliki kamion, mali kamion. Mali i veliki. Djeco, znate li vi gdje možemo vidjeti kamion? Da li je kamion na farmi, na cesti ili na gradilištu? Bravo!
Kamion je na cesti i na gradilištu. Na cesti vozi stvari, a na gradilištu pomaže graditi zgrade. B kao bus. Bus je prijevozno sredstvo koje vozi ljude s jednog mjesta na drugo. Bus nas vozi u školu, u grad, na selo, u drugu državu, na more i na mnogo zanimljivih mjesta.